Tijekom 24 sata u Varaždinskoj županiji evidentirano je 247 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je 580 uzoraka. Udio pozitivnih na COVID-19 među testiranim uzorcima simptomatskih pacijenata jučer je iznosio 50%, dok je udio pozitivnih u svim testiranim uzorcima 42%. Na bolničkom lječenju u općoj bolnici Varaždin nalazi se 258 osoba s težom kliničkom slikom. Od toga je 118 na odjelu infektologije i drugim odjelima u Varaždinu, 21 ih je u jedinici intenzivnog liječenja od kojih je 19 na respiratoru. 70 ih je u klenovniku i 49 u Novom Arofu. Preminulo je pet osoba pozitivnih na COVID-19. O rezultatima epidemioloških mjera koje su u Varaždinskoj županiji i na snazi od 21. studenog na konferenciji za novinare govorili su načelnik stožera civilne zaštite Robert Vugrin i župan Radimir Čačić. Ova razina mjera koja je trenutno na snazi prema trenutnim pokazateljima je omogućila barem jednu vrstu stagnacije. Broj novo unutar tjedan dana zastavio se i drži se ispod 2000. posljednjih tri dana nemamo ni rast osoba na bolničkom liječenju uravnotežen je broj prijema i otpusta iz bolnice najbitnije od svega u ovoj borbi je osigurati opstojnost bolničkog sustava opstojnost zdravstvenog sustava i ovdje vidite da posljednjih tri dana mi smo došli sa 272 na 262. danas imamo 258 osoba na bolničkom liječenju evo Ovako je, iako na jednoj visokoj i još uvijek zabrinjavajućoj razini, bolnički sustav dobio barem priliku da se nosi s ovom pandemijom. Treba naglasiti i da je nacionalni stožer sve te mjere prislikao na nacionalnu razinu kad je sedmodnevna incidencija u Republici Hrvatskoj bila na 520. Iste mjere za Varaždinsku županiju su donesene tek kad je sedmodnevna incidencija bila iznad 900. Znači, onda vam je jasno koliko smo se mi morali boriti i koliko smo morali čekati državu da odreagira i koliko smo zapravo mi zakasnili sa donošenjem mjera na županijskoj razini. Potpuno je danas već neupitno u hrvatskoj javnosti, barem onoj koja ne prikuplja jadne političke pojenčeke na tuđim smrtima i tuđem jadu i bolesti. Dakle, među svim normalnim ljudima ovoj zemlji je potpuno jasno da Hrvatska strašno kasnije sa svojim mjerama. Građanima varaždinske županije je potpuno jasno da su nas držali u ovakvoj ugrozi i doveli do toga jer mjere su odbijali prihvatiti nekoliko tjedana za redom, dok zaista više to nije bilo izdrživo. Brojevi govore sve. Još jednom ću ponoviti, svi oni koji su govorili, a takvih je bilo, nažalost, i među onima koji su najodgovorniji u ovoj zemlji, da mjere ne daju rezultate, siguran sam da nisu tako glupi da su vjerovali u to što govore i siguran sam da su svjesno lagali. Za to se snosi odgovornost. Sve mjere uvijek daju rezultate. Pitanje je samo jesu li dovoljno jake, ublažuju li krivulju i dovode je u horizontalu ili je dovode do pada. Iz ključnih brojeva se vidi da smo ovog trenutka dovedeni u horizontalu s blagim padom nakon samo 14 dana. Hrvatska će otprilike slične rezultate imati za sljedećih 4 do 5 dana. Dodao je Čačić te nastavio. Zaista predlažem nacionalnom stožeru da ponovno nežmirimo najmanje što moramo uvesti je ne htjeli ili ne htjeli, ne ko želi ili ne želi, ne šta će ili neće ministarstvo obrazovanja, nego odmah, istog trena, online za srednje škole i odmah online za više razde osnovnih. To je donja granica mjera koje se moraju uvesti. Mogu vam odmah reći da ne treba niko ni sanjati da će se mjere ublažiti 21. Nemojmo se lagat. I još uvijek čekam ne hodogram ublažavanja mjera, nego najprije hodogram pooštravanja i to ozbiljnog pooštravanja mjera, a tek onda možemo govoriti o ublažavanju. To ćemo još malo pričekati, a to malo neće biti ispod mjesec dana. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Međimorske županije u proteklih 24 sata u mikrobiološkom laboratoriju Zavoda obrađena su dva uzorka, od čega je evidentiran jedan pozitivan slučaj. Prema dnevnim informacijama Županijske bolnice Čakovec ukupno je hospitalizirano 140 pacijenata pozitivnih na COVID-19. Od toga je njih 12 hospitalizirano unutar 24 sata, dok je otpušteno 6 pacijenata. Na respiratoru se nalazi 10 COVID-pozitivnih pacijenata. U protekla 24 sata preminule su tri osobe s posljedicama COVID-19, muške osobe stare 64, 60 i 75 godina, od kojih dvoje u terminalnoj fazi teških kroničnih bolesti. Na području Koprivničko-Križevačke županije potvrđeno je 13 novih slučajeva bolesti COVID-19. Na bolničkom liječenju nalazi se 97 osoba, od čega je 12 osoba na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminula je jedna osoba s pozitivitetom na koronavirus, koja je u kliničkoj anamneziji imala i druge diagnoze.